Lijep pozdrav svima. Ivan je danas opet s vama nakon dvije uspješne oklade koje smo posudili od naših talijanskih kolega. Obje su imale koeficijente iznad 2 i obje su prošle, što je jako dobar uspjeh. Sutra u nedjelju nam je Badnjak, tako da u čitavoj Europi nešto ima manje nogometnih događaja, ali za vas smo odabrali jednu utakmicu Turske lige za koja nam se čini vrlo interesantna i gdje bi se moglo nešto dobiti. Radi se o utakmici između Karabukspora i Trabzonspora. Domaći su u očajnoj formi, nanizali su 6 poraza i čini se da bi lako mogli završiti u nižem rangu. Sve je počelo kada su počeli gubiti i nakon par slabih rezultata uprava se odlučila riješiti trenera Popovića. S njime su se solidarizirali igrači nekako. Odjednom se puno njih počelo prijavljivati kao ozlijeđeni, iako mediji sumnjaju da nije stvar do ozljeda, već da su igrači bili revoltirani s time što je otpušten trener. Od tada krenuli su rezultati na gore. Dobro, u prošlom kolu protiv Fenerbahča, koji je vrlo jak, pokazali su se u dobrom svjetlu, ali na kraju su isto izgubili. Jednostavno, prema turskim medijima, ta momčad nema dovoljno kvalitete da ostane u ligi. 6 poraza u nizu dovoljno govori samo za sebe. Kod Trabzonspora potpuno drugačija situacija. Oni su isto imali problema dok ih nije preuzeo trener Čalimbaj, od kad su stvari krenule fenomenalno naprijed. On je učvrstio obranu, ekipa izgleda jako organizirano, dobri su u napadu. Trabzonspor povijesno spada u 4 najveća turska kluba, iako se zadnjih godina baš ne može mjeriti s Galatasarajem, Fenerom i Bešiktašem, ali ove godine Čalimbaj je već najavio da ih želi vratiti u top 4. Hoće li u tome uspjeti, ne znamo, ali za sada mu odlično ide. Nanizao je 4 uzastopne pobjede, momčad igra sve bolje i stvarno se može boriti za Europu. Mislim da je već sve rečeno. Prognoziramo pobjedu gosta Trabzonspora, za koju se mogu dobiti jako dobri koeficijenti iznad 1,8, a to nam se čini fenomenalno. Evo, ja vam svima želim sretan Božić ovako unaprijed. Nadam se da ćete lijepo provesti Badnjak, da ćete se sutra zabaviti, a možda i nešto zaraditi s ovim našim parom. Pozivam vas da nas lajkate na Fejsu i da se pretplatite na naš kanal na YouTubeu. Lijep pozdrav!